Ja sam Fabijan Šojat, a ovo su Vijesti dana. U osnovnoj školi dr. Franjo Tuđman u Šarengradu danas se nastava odvija na malo drugačiji način. Organizirane su razne radionice u kojima učenici i djelatnici škole obilježavaju dane kruha i zahvalnosti za plodove zemlje. Uključujemo naše reportere s mjesta događanja, pogledajmo što se tamo zbiva. Dobar dan svima! Nalazimo se na likovnoj radionici. Voditeljica ove radionice je učiteljica likovne kulture Kristina Rubin. Učenici su danas istraživali temu kruha u slikarskim dijelima te su po uzoru na slikarske velikane stvarali svoja dijela u tehnici tempere primjenjujući razne slikarske teksture. Izložbu likovnih radova možete pogledati u holu škole. Za vijesti dana izvještava Antonio Kovač. Lijep pozdrav svima sjedične radionice. Povodom obilježavanja Dana kruha i zahvalnosti za plodove zemlje, voditeljice Casey Prskalo, Maja Bolov i Marina Ivanković-Teodorović osmislili su niz aktivnosti. Tako su, na primjer, učenici i učionici trebali pronaći skrivene sastojke za pizzu, imenovati ih i na engleskom i njemačkom jeziku i slagati ovu deliciju na ploči. Zanimljivo je bilo i prevođenje recepata za kruh, peciva i pekarske proizvode na engleski i njemački jezik. Zanimljivosti radionice privukle su i učenike razredne nastave, te valja naglasiti kako su se na ovu radionicu prijavili nekolicina njih bez obzira na slabo poznavanje jezika. Za vijesti dana izvještava Marko Šeda. Lijep pozdrav svima, nalazimo se na jezičnoj radionici koju vodi učiteljica hrvatskog jezika Jasna Kovač. Na ovoj radionici učenici koristeći motive i pojmove vezane uz kruh i plodove zemlje stvaraju pjesničke uratke. Za vijesti dana Lea Bajdin. Lijep pozdrav s pekarske radionice. Nalazimo se u školskoj kuhinji gdje je od samog početka vrlo živahno i veselo. Učenici su u ovoj radionici imali posebni zadatak biti pekari. Više o svemu pitat ćemo voditeljicu ove radionice, vjeroučiteljicu Margaretu Bošnjaković. Recite nam što su radili učenici u ovoj radionici? Učenici su pripremali smjesu za fritule, poznata dalmatinska slastica, te su pravili mjesili su tijesto za kiflice. Vjerujem da su bili jako vrijedni. Što će biti poslije s tim proizvodima? Zajedno sa ostalim pekarskim proizvodima, dakle, to će biti blagoslovljeno i na kraju ćemo blagovati. Eto, hvala lijepo na odgovoru. Pitat ćemo sada jednog učenika iz pekarske radionice. Reci nam, kako se zoveš, u koji razred ideš? U koji razred ideš? Reci nam, što si radio na ovoj radionici? Kiflice. I kako ti je bilo? Je ti bilo lijepo? Ti odmah hvala ti lijepo. Toliko za danas. Za vijesti dana izvještava Martina Weber. Dobar dan svima. Nalazimo se na dramskoj recitatorskoj radionici. Voditeljica ove radionice je učiteljica razne nastave Jadranka Boban. Učenici, polaznici ove radionice uvježbavaju dramatizaciju teksta priča o kruhu i nogometu, kojeg je napisao Tim Kolumbić, te igrokaz Važno zrno. Osim navedenih igrokaza koje će učenici izvesti na svečanosti, neki od njih će pokazati sve umijeće recitiranja. Sve vas pozivamo na svečanost u školi koja će se održati po završetku radionica. Toliko za danas. Za vijesti dana izvještava Iva Gajdašić. Dobar dan! Nalazimo se u Politehničkoj radionici u osnovnoj školi dr. Franjo Tuđman, Šarengrad. Voditelji ove radionice su učitelji Marijana Ivanković, Josip Šefkušić i Miroslav Kraljević. Učenici su na radionici upoznali načine izrade kruha te proučavali alate za obradu zemlje kroz povijest. Svoja znanja provjerili su kvizom u alatu Likers. Nakon toga, prema zadanim uputama, izrađivali su vjetrenjače. Za vijesti dana izvještava David Lutinović. Dobar dan svima! Nalazimo se na lutkarskoj radionici. Ovdje je od ranog jutra vrlo zanimljivo. Učenici koji su odabrali ovu radionicu izrađivali su lutke od različitih materijala. Voditeljica radionice, učiteljica razredne nastave Melita Jurić. Više o samoj radionici pitat ćemo nju.
Učiteljice, recite nam što ste točno radili evo danas na ovoj lutkarskoj radionici? Evo danas na ovoj lutkarskoj radionici najprije smo osmislili lutke, pa smo ih malo dotjerivali jer smo jedan dio napravili u našoj školi. Pravili smo sada plakat, odnosno našu scenu, malo je to pokretna scena, nije kao u našoj školi. I sad uvježbavamo tekst koji smo već imali, samo smo ga malo preoblikovali. Hvala lijepa, recite, što će nam to lutka? Hoćete nam nešto pokazati na svečanosti? Da, mi ćemo pokazati jedan igrokaz, ostvareni san jednog malog Lasja. Hvala lijepa, a evo tu su nam i učenici, pa ćemo pitati nekoga, evo, sve jedno mi je, reci kako se zoveš i koji razred ideš? Ja sam Antolina, radit ću idemo drugi razred. Odlično, reci mi, a što si danas ti radila ovdje na ovoj radionici, odnosno što ćeš nam ti podijeliti? Ti ćeš biti klas. A kako se osjećaš danas ovdje u ovoj školi kad je prigodom ove svečanosti? Dobro, lijepo ti. Ja vjerujem da je svima nama ovdje lijepo. Evo, pozivamo vas da na kraju, po završetku radionice, svi prisustvujete našoj svečanosti. Za vijesti dan izvještava Adriana Leko. Lijep pozdrav svima. Nalazimo se u informatičkoj učionici. Gdje je sve spremno za kaput? Kviz počinje u 10 sati. A pobjednik će osvojiti slatku nagradu za vijesti dana Enaktualice. Bilo je to sve u ovim vijestima. Zahvaljujemo na pozornosti i srdačan pozornosti.